novinarske vode zagazio je 1980. godine. Njegova prva redakcija bio je Glas Slavonije, a iz će ga s pozicije glavnog urednika istirati Branimir Glavaš, okružen pobočnicima i naoružan Kalašnikovo. Zahvaljujući njegovom radu, Glavaš će kasnije završiti u zatvoru, a Drago Hedl zaslužit će mjesto u panteonu novinarskih božanstava, ovjenčan brojnim domaćim i međunarodnim nagradama čovjek koji je duže od desetljeća nosio glavu u torbi, danas je napokon prepoznat kao ličenje hrabrosti i ustrajnosti kao novinar svjetskog kalibra. Gospodine Hedl, zaista, zaista mi je naročito zadovoljstvo ugostiti vas u svojoj emisiji. Vi ste naš najveći istraživački novinar, ne samo po mom, nego po mišljenju svih vaših kolega i kolegica novinara. Dobar dan, hvala vam što ste pristali gostovati u našoj emisiji. Uh, naravno, gospodine Hedl, počet ćemo odmah s teškim temama. Nije red da se razonodimo. Počet ćemo s temom Branimira Glavaša. Uh, nepravomoćna presuda, sedam godina, ponovljeno suđenje. Kako je komentirate, kako je vidite, uh, pre, prema nekakvom mom dojmu i dojmu puno ljudi, malo to sve liči na jednu grotesku, jer uh, to već traje godinama, godinama i godinama vjerojatno ste primijetili da nakon ove nove, nove nepravomoćne presude niste napisali slova jesam ja e, zbog toga što sam nekako umoran od te priče i što sam možda na neki način manje više rekao sve što se o toj priči moglo reći ona sad naravno ima svoju ekstenziju koja je počela prije nekoliko godina obnovom postupka i ponovnim suđenjem ali zapravo to je reciklaža svega onoga što o toj priči znademo i nekako kada sam čuo za tu novu nepravomoćnu presudu i kada sam vidio kako je, kako je bila reakcija glavaševa na tu presudu, onda sam shvatio i rekao sam sebi ne vidim šta bi ja sad mogao samo tamo više pisati jer rekao sam to puno ranije, tamo neđe 2010. godine kad sam završio knjigu glavaš Kronika jedne destrukcije, gdje sam nekako po mom sudu dao jednu dobar portret te osobe i vremena u kojem su se događale stvari zbog kojih se on našao na sudu. Tako da sam nekako nakon ove presude bio potpuno e, indiferentan, nije me to nešto posebno zanimalo. E, vidio sam da je bilo puno različitih komentara. S mnogima od tih se komentara slažem jer su rekli ono što sam velike Ja govorio samo puno, puno godina kasnije. Ja sam vas, vama to sad može zvučati smiješno, ja sam vas od uvijek doživljavao kao najhrabrijeg branitelja Osijeka. Zato što sam se najprije susreo s vašim književnim i radom, a to su Osječke razlinice koje su, čini mi se, izišle 1984. godine, ako se ne varam. Da, bila su tri izdanja. E, tri izdanja. Prva je godina koju ste spomenuli, kasnije su izdana još dva izdanja Osječke slikovnice. I to je nekako bio možda moj prvi malo zbiljni izlet u literaturu. Doduše, ja sam napisao nekakvu zbirku kratkih priča tamo davne, 69. godine, kratke priče, neki desetak priča, smijeh na kiši. I to je bio nekakav prvi pokušaj nakon kojega onda osledila duga pauza, jer sam onda u on otišao u novinarstvo i nekim sa drugim vodama plivao. Tako dakle, da me ta slikovnica na neki način vratila malo u to. Ali to je bila jedna serija eseja o Osijeku, u gradu u kojem slike, tako se zove knjiga Slikovnica, slike Tako je Slikovnica, rade... ja sam da. rekao različnice. To slično da. je to, da, kao da. da su rekli Slikovnice, isto dakle, o pitanju. E, iz, iz te knjige, iz tih eseja, zaista izbija jedna snažna ljubav prema Osijeku. Naravno, to je predratni Osijek, Osijek koji živi punim plućima. E, razlikuje li se puno taj Osijek od današnjeg Osijeka i vidite li naznake da bi današnji Osijek mogao dosegnuti onaj značaj koji je taj grad imao u prošlosti neposrednoj i ranijoj, recimo u Jugoslaviji. On je bio Al Paris s Novim Sadom koji danas ima 400.000 stanovnika, Osijek je pao ispod 100.000. 100 ja sam rođen u osjećan, dakle rođen sam u Osijeku točno u sredini prošlog stoljeća. I nekako bilo ovaj je prilika, pogotovo kasnije kad sam malo zbiljnije uplivao u novinarske vode, da promijenim mjesto boravka nudilo se mi se poslovi u zagrebu ali nekako nisam imao želje da se maknem puno iz zgrada bio sam u nekoliko navrata otišao ali da kratko na godinu dana malo u london tamo sam radio godinu dana pa sam bio godinu dana u rijeci u novom listu godinu dana možda i najtraumatičniju godinu u skoplju u vojsci nikako nisam volio vojsku nisam ti koji obožava oružje i vojničku stegu i to su dakle bili neke kateri moja izleta, malo da i godinu dana u Americi, davne 69. godine, još kad sam bio ono, maturant, pa sam upao nekakvu razmjenu studenata i omladina između bivše države i SAD-a. Tako da kad sam možda od tih 73 godine, četiri godine bio izvan Osijeka, sve sam ostalo vrijeme u Osijeku. Osijek je Osijek, u istinu lijep grad. Svatko tko dođe u Osijek vidiše da je to jedan grad koji jako djeluje mirno, smirujuće, nema prevelikih gužvi, puno toga možete obaviti pješke jer sve nekako, sve nekako ja i kad sam ranije više vremena provodio u Zagrebu, nisam nikada znao koliko mi treba od točke A do točke B. A u Osijeku to znam, bez, bez pogreške, mogu promašiti u minutu, eventualno. Ovaj grad ste premijerili, valjda nekoliko puta svojim sam ga da i nije potreban GPS da bi znao točno koliko mi trebao od određene točke do neke druge. Tako da je Osijek uistinu lijep grad, imao je taj jedan problem nakon rata, kao i mnogi gradovi, da je došlo do dosta značajne promjene stanovnika, pa su onda oni ljudi koji su došli malo unijeli svoje kulture, svojih običaja, svoje nekakve tradicije koja baš nije jako korespondirala s onim što je Osijek bio. Osijek bio jedan umjeren, uljužen, pristojan grad. E, imao je prvi tramvaj u bivšoj državi prije Zagreba, što mnogi ne znaju. Kretao je tu blizu nas. Da, kretao je ovdje blizu Trđe, da, i bio je konjski tramvaj, naravno, jer su tada konji vukli tramvajska kola. E, ima kazalište koje ima stoljetnu tradiciju. Dakle, imao je sve nekakve one atribute grada, gdje je na kraju krajeva danas je sveučilište. Puno toga što, što mu je dalo jedan, jedan štih, jednu boju i jedan, jednu mjernoću koju je ta ravnica u kojoj je Osijek smješteno uživa. Tako dakle, da, eto, Osijek je grad po mjeri i stanovni po mjeri ljudi i nekako mi je drago da sam u tom gradu i tu ću vjerojatno iskončati jer a, nekako mi se ne miče iz Osijeka ni u ovim godinama kada bi mogao recimo da odem svom rovini pa mogu kamo hoću, ali Osijek mi je nekako baza iz koje volim uh, raditi poslove koje još radim. Tamo početkom 90-ih, rekao ste, iz Osijeka su otišli mnogi ljudi, naravno pred ratom. Uh, te 90 -te su slomile mnoge živote i mnoge gradove. Jedan od osnovnih, jedan od glavnih vinovnika ratnih događanja ovdje, kao što znamo, bio Branimir Glavaš. Vi ste imali naravno tu taj zadatak i vaš je posao bio da pratite njegov rad uh, u ratu uh, i poslije. Kad ste vi tog čovjeka prvi put vidjeli? Jeste li ga poznavali iz predratnog osijeka? Uh, kad ste ga prvi put zapazili i vidjeli da je to neka važna figura u novom dobu? Glavno što sam prvi puta sreo uh, neposredno pred tamo na jedinje 90-ih, u vrijeme kada se formirao uh, HDZ, kada je dakle počelo više stranačije, da sam ga prvi put opoznao, on je radio kao tajnik u srednjoškolskom centru u Osijeku i Ivica Vrkić, s kojim sam prijatelj već 50 i više godina, je nekim razlogom trebao glavaša, pa smo onda zajedno otišli k njemu u školu gdje je on bio tajnik u srednjoškolskom centru. Tad sam ga prvi put opoznao, jednako ostavio je dojam čovjeka koji, koji je pun energije, koji hoće nešto napraviti i koji je shvatio da je došlo vrijeme u kojem se njemu pruža prilika naš odnos tijekom rata bio je ako toplo hladan bili smo svi u istoj situaciji u osijeku i to nije vrijeme kada možete raditi nekakve velike kako bi to rekao distinkcije između onoga što vi želite i onoga što se oko vas događa imali smo jednu epizodu kada ja sam bio glavni urednik vaše slavonije devedeset godine bila je to moja peta godina na mjestu glavnog urednika, dakle Osječkog dnevnog lista koji je u to vrijeme doživljavao jednu, rekao bih, preporod, jer smo u glas Slavonije prvi imali komputeriziranu potpunu redakciju, dakle nešto što je bilo u tadašnje vrijeme mala senzacija. I naša naklada je bila među najbrže rastućima u bivšoj državi. Imali smo onda rast naklade godišnje od 18%, što je bilo zaista puno, ali je i startna pozicija bila mala, pa onda taj rast kad u primjercima, nije ništa bio sam ali u postatku je. I tad je dakle, ja sam, ja sam nekako u toj redakciji imao, e, imao dobru podršku kolega koji su vidjeli da hoćemo napraviti drugačiju novinu, novinu koja je otvorena, koja je koja pruža mogućnost za različite poglede, različite opcije i tako dalje, ali ipak koja je držala jednu razinu e, da ne treba podilaziti najnižim strastima, da ne treba dolijevati ulje na vatru je već sada na ratnu, na ratnu vatru koja je tada već la, la, lagano plamsala okolo osijeka e, tada su bili dosta veliki pritisci na mene kao glavnog urednika i na moju redakciju da se nekako uključimo u taj orkestar truba ratnih što mi nismo htjeli ja, ja sam nekako rekao ja to neću dok god bude mogao ali e, su bili pritisci tolike da je jednog dana u vlasti slavonije upao glavar sa naoružanim pripadnicima zbora narodne garde i preuzeo redakciju iz uh, koje sam otišao na tako dosta ružan način. Ali zbog... Zašto je on to napravio sam? Zašto nije poslao te svoje izbacivače ili... Ne znam što, jer to mogao je to napraviti da se ne pojavi, a time što se pojavio je preuzeo potpuno odgovornost, naravno, za taj čin i stavio se u jednu ulogu koju će povijest zapamtiti jer novinari se ne izbacuju šikovima, iz redakcije što god tko mislio on je zapravo bio uh, on je zapravo postao predsjednik uh, upravnog odbora glas slavonije uh, imenovao ga je tadašnji um, ministar ili, ili predsjednik agencije za, za, za privatizaciju uh, penić i on je došao tamo legitimno kao, kao ovaj uh, kao predsjednik upravnog odbora, ali je bilo čudno da ulazi u redakciju u vojnovi odori i sa pripadnicima zbora Narodne garde koji nose duge cijevi. To je tako jedna epizoda koja liči malo na latinsko-američke nekakve motive i, ili folklor, bolje rečeno. A, I to je ono što će sigurno ostati zauvijek zapisano da je eto, i na taj način se preuzela jedna redakcija. Ja sam nakon toga a, ostao bez posla. A, imao sam sreću da sam poznavao joška kuluščića urednika slobodne dalmacije po mojoj ocjeni u to vrijeme najboljih novina na prostoru bivše države koje su bile uistinu kupile sjajnu ekipu novinarsku koje su bile jedan pojam kako se uređuju novine i onda sam za nekakvih mjesec dana dobio posao u slobodnoj dalmaciji gdje sam radio sve dok Slobodna Dalmacija nije preuzeo miroslav kutle tada sam se pozdravio sa tom ekipom i otišao sa dečkima iz Ferala sa viktorom Borom Dežulovićem, Predragom Lucićem i tom ekipom koja je radila Feral. Tu zapravo počinje, počinje negdje tu jedna briljantna, briljantna karijera istraživačkog novinara. Iz pozicije koja je valjda najnezahvalnija. Istraživački novinar u malom gradu u ratu. To je, pretpostavljam da je pritisak bio strašan nakon što ste počeli objavljivati svoje istraživačke radove najprije u Feralu. Farol je bio jedna poticajna jedno poticajno okruženje, jedna poticajna sredina, u kojem zaista e, novinar koji se htio baviti izraživačkim temama imao je potpuno slobodne ruke. Ja sam, kao što ste rekli, živio u malom gradu Osijeka ispod 100.000 stanovnika U to vrijeme bio je e, možda imao sto tisuća ili koju tisuću više, ali opet je to mali grad. Svi se ljudi međusobno poznaju, ljudi kojima pišete, susrećete na ulici i to nisu bili uvijek ugodni susreti. Nekad su bili vrlo grubi, Uh, nije bilo lako dakle, istraživati ono što se događalo u našem dvorištu. Znate, pisati o ratnim zločinima 90. godina, kad ste, da ste pisali o ratnim zločinima koji su počinili Srbiji, onda je to bilo ono aplauzi i svi bi vam pljeskali i rekli bi da radite pravu stvar. Međutim, kad ste dirnuli u to da su se takve stvari događale, nažalost, i djelomično i u, i nekih redovima Hrvatske vojske, dakle da je bilo pojedinaca koji su zlopotrebili svoju odoru, i činili stvari koje se mogu karakterizirati e, ratnim zločinom, onda niste dobro došli. Onda vas ljudi gledaju kao nekakvoga neprijatelja e, države, kao osobu koja e, pljuje po tekomjerama Domovinskog rata, kao e, osobu koja ne voli Hrvatsku, koja je protiv Hrvatske mada ja mislim da je zapravo obrnuto ako ste, ako, ima, ako živite u. Nis, dakle, nisam spadao među neke kolege koji su to vrijeme govorili da su spremni lagati za Hrvatsku. Ja nisam bio spreman lagati za Hrvatsku jer ne vidim uh, kako bi to, kako je bi to bila uh, kvaliteta, kvaliteta države za koju je potrebno lagati. Dakle, govorimo o istinu što se dogodilo. Nije, nije uvijek ugodno čuti istinu i nije uvijek ugodno uh, kada vas neko, kada vam neko tu istinu podastar pred vas. Ja sam nekako bio dovoljno lud da se uhvatim u koštac sa tim da nekako pokušam pomesti ispred naših vrata. Uvijek sam se pitao, Drago, je li kod vas osnovni motiv, ili barem jedan od motiva bio INAT, jer ste na kraju krajeva istirani Kalašnikovom iz redakcije i jer vas je sam gospodar Rata istirao iz redakcije. Je li u vama proradilo, ja ću ti pokazati da mogu raditi? Ne bih rekao da je to ne. bio nekakav motiv. Nisam doista imao nikakav, uh, nikakav, uh, nikakav uh, motiv s te strane. Uh, ja sam rekao ranije da sam imao nekakve toplo-hladne odnose za vrijeme Rata sa Glavašem i on je dakle bio taj koji je potpisivao nama propusnice da možemo izaći iz grada, jer je tada dakle postojala zabrana izlaska iz grada. Ja sam Ajde govoro... da vas pitam, šta je bilo najtoplije, a šta najhladnije? Uh, šta je bilo vas... najtoplije? Najtoplije je bilo to da je on recimo sudjelovao u promoviranju jedne moje knjige, knjige ratnih reportaža, i to na način da je, da je to zapravo bila ideja Ivice Vrkića, koji je u to vrijeme bio... Uh, bio predsjednik uh, ogranka HNS-a, Hrvatske narodne stranke, ovdje u Osijeku. I on rekao, meni, ajde da napravimo nešto, U sad je vrijeme rata, imamo nekakvu vladu nacionalnog jedinstva, ajde da nekako prvom okupiti sve ljude koji nešto hoće za dobro ove države. Dakle, govorimo o vremenu rata, to je 1992. godina, još uvijek su tu napadina na Osijek. I rekao, ajde da vidimo da pozovemo Kramarića, da govori Kramarić, o knjizi kao gradonačelnik da zovemo Glavaša kao zapadnika obrane i bit ću tu ja, kaže Vrkić, pa ćemo napraviti promociju te tvoje ratne reportaže. Ja sam najme skupio moje reportaže koje sam biljio Sloboda Dalmaciji, i, e, to okoričio, I to sam ukoračio i to je izašlo kao knjiga tamo devedeset 1992. godine, čini mi se, u Osijeku. I tada je, dakle, Glavaš govorio na to, moje promoci govorio na jedan, rekao bi, vrlo vrlo e, dobar način, pohvalio tu moju... Bez obzira što ste već seriju članaka Bez napisali. obzira što sam se već napisao seriju članaka, bez obzira što je, što je e, on već znao da ja kopkam po stvarima koje njemu neće sigurno biti, biti dobro. Jedan susret na gradskom radiju, e, tamo negdje druge, treće godine, kad je on gostovao na gradskom radiju i tada smo nakon, ja sam tamo nešto sorđivao i tada smo nakon tj, emisije u kojoj sudjelovao udjelovao, pozvao ga je direktor na nekako piće, tamo smo sjeli i meni kaže, drago, ajde da zakupamo, da zakupamo rate sjekire i pruži mi ruku. Ja sam rekao, znaš što Branimir, ja to, mi možemo zakopati ratne sjekire, ali samo do sutra. Sutra je znači tekst koji ti te reće po volji. Ja sam već radio u Feralu i pisao sam, počeo sam raditi seriju tekstova o ratu zločine u Osijeku. I dakle, to je bio nekakav vrijeme kada su ti naši odnosi koji su bili relativno nekako normalni i umjereni, bez obzira na, na onu epizodu kada me istirao iz redakcije, glas Slavonije, došli do faze kada je više nije bilo povratka. Dakle, ja sam krenuo vrlo ozbiljno u straživačke priče, jer znate što u ratu vi ne možete, do rat traje, vi ne možete dakle, se baviti onim temama koje počinju polako isplivavati na površinu kad rat stane. Naime, mi smo vidjeli da, je, da je za vrijeme rata odlaze ljudi e, srpske nacionalnosti iz Osijeka, pa je priča, ne znam, oni bježe, m, idu svojima, idu četnicima, ne znam, e, vraćaju se, ne znam, svojim korijenima i tako dalje. A onda kad je rat završio vidjeli da su neki ljudi zapravo nestali, da ih nema nigdje. Baš sam vas htio pitati kad ste vi zapravo shvatili da u gradu ubijaju srpske civile. Ja sam to shvatio tamo negdje već 1993. godine tu negdje je to bilo, kada dakle sam vidio da i čuo priče da su neki ljudi završili u dravi s metkom u potiljak, da je bilo stvari koje ne služe na čast Hrvatskoj vojsci, odnosno pojedincima u Hrvatskoj vojsci, bolje rečeno, nisu zaravno svi činili to nego dio ljudi. I uh, taj, dakle sam počeo te priče istraživati koje su onda ostale vrlo intrigantne, jer se vidjelo da mnoge od onih ljudi koji su smatrali da su pobjegli na drugu stranu, su zapravo bili likvidirani. Recimo, doktor uh, Kutlić, onkolog iz osječke bolnice, za kojega se mislilo, pa sam ja tako mislio i tako sam čuo, da je on negdje otišao u, u Srbiju, pa smo čuli zapravo da je on bio jedan od onih koji su plivali dravom. Zašto su ti ugledni ljudi morali platiti glavom? Kome uh... prijeti opasnost od liječnika? Valjda liječnik treba u Gurtić je bio jedan vrlo cijenjeni onkolog, osoba koja je mnogim ljudima koje su oboljeli od karcinoma i to kako puno pomogla i značila. I ja mislim da je to bila jedna poruka. Dakle, ako se, ako se likvidira jednoga kutlića, jednog uglednoga liječnika, onda je to poruka i drugima da, Sada. da, da, da odu, da je naprosto su nepoželjni i da im je bolje da e, se maknu na vrijeme nego da završa s u Čini mi se da je to bila poruka. Recimo, je slučaj jednog e, mog poznanika iz tog vremena, koji se prezivao Počića i koji je imao tu nesreću da su ga zamijenili s njegovim bratom. Počića o kojem ja govorim i koji je također završio, koji je također likvidiran u Osijeku, on je bio jedan čovjek koji je radio u štampi, bio je dakle grafičar po struci, bio je živio je kao samac s jednim mirnim povučenim životom, volio igrati šah i nekako pivo popiti negdje oko deset sati, Sad ga znao vidjeti u pauzi radnoj ali su ga zmijenili s bratom koji, koji je bio poslanik u Skupštini Jugoslavije. Bio je zamijenjen, dakle krivo su ga našli i čovjeka su likvidirali i ubili, što je također biti poruka da je njegov brat koji se sloni negdje dolje u Istru i prošao neka, prošao na rat, zapravo, e, također je bila poslana poruka ljudima da se maknu iz Osijeka su nepoznali. Osijek je, kako smo rekli, mali grad i ovdje ljudi poznaju jedne druge. Predpostavljam da su to svi primijetili u Osijeku i da je ta strava prohujala Osijekom prije novinarski, prije nego što su objavljeni prvi novinarski. Znao se to naravno, ali se o tim, prij, o tim stvarima se jako nerado govorilo. Recimo, možda će vam najbolje ilustrirati moć i snaga koju je Glavaš imao u to vrijeme, je to da bi ljudi, kad bi ste ih srali na ulici, kada bi pričali nešto, bilo što je da bi rekli, znaš, kaže, onda se pojavio glavač. Oni bi, dakle, prezime glavač izgovarali šapetom s toliko respekta poštovanja ili možda bolje rečeno straha jer je uistinu u to vrijeme a o tome butković više puta pisao on je javno govorio da je on u osijeku i policija i sud i vlast i sve živo što je uistinu i bio jer uistinu se, je stvarno se bez njegovoga znanja u osijeku nije moglo dovoditi ništa ni kasnije kada je od zapovjednika obrane osijeka prešao u civilni sektor i kada je postao predstavnik izvršnog vijeća skupštine općine osijek dakle nekakva vlast lokalna i kasnije kada je postao župan. E, Ta njegova vlast bila je e, bazirana na toj ratnoj ulozi i koju je on znao jako dobro iskoristiti, mada kada pogledate nekakvih velikih ratnih zasluga tu nema. Zato mi je čudno ovo u presudi, samo ću se na to kratko referirati, što je sudac mu kao lokotno okolnost stavio da je on imao vrlo važnu ulogu u ratu. Ta uloga, po pa ovom suda, to se napisao u knjizi, bila je više fikcija nego stvarnost. Jer nekakvih vojnih operacija koje on predvodio nije bilo. Bio jedan bezuspješni napad na tenju koji je prošao loše jer bio loše organiziran. I jedno ja rušenje početku mosta rata, na početku. Rušenje mosta na početku i to je, to je bilo dakle sve od nekakvih akcija koje su se tu vodile. Osijek je kada je došao Karlo Gorinšek kao stvarni zapojednika osoba, dakle vojnik koji je znao kako se dakle vode ratne operacije. On je u jednom razgovoru rekao da izrađen čini su da su oko Osijeka uopće nisu bili kopani rovi, dakle da je rat bio ono, mogao biti kao na odlanu izručen neprijatelju, a u jednoj situaciji su čak tenkovi uh, jedan došli do samog ulaza Osijek, pa su iz nekih razloga se povukli, vjerojatno im Osijek nije bio zanimljiv uh, kao što je bio Vukovar, nažalost. Uh, tako da je Osijek bio dosta zaštićen, Ja ne znam pravo, bio sam cijelo vrijeme rata u Osijeku i znam da, da kad god sam trebao nešto glavaša, a pa trebao sam ga mahom zbog toga da bi dobio propusnicu, da mogu izaći iz Osijeka, jer sam bio reporter Slobodne Dalmacije, nisam mogao izaći iz grada bez propusnice, jer su na svim punktovima, na ulazima izlazimo zgrada bili punktovi policije, i ako niste imali propusnicu, niste mogli izaći iz grada. Zašto vam to govorim? Zbog toga što je kasnije te propusnice potpisivao Lovrinčević, koji je bio predsjednik izvršnog vijeća i ja sam s Stankom jedan propustnic htio izaći iz rada, međutim vojska mi nije pustila. Ne, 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 samo glavaš je potpis je bitan, nikakva ta Lovrinčevićeva potreba da je vrijedi. Tako dakle je... Dakle... To je postojalo dakle nekoliko linija za Htio sam vas pitati, drago, spominjemo sad glavaša, ne smijemo zaboraviti ljude koji su u tom najtežem vremenu pokazali da u ovom gradu ima i vrlo plemenitih ljudi na funkcijama, naravno mislim na Josipa Reichl Kira. Jeste li poznavali tog čovjeka? poznavao sam Kira. poznavao sam ga, ne, ne, ne u mjeri da bi mogo reći da, da je to bio nekakav moj prijatelj ili poznanik. Poznao sam ga dakle s ove novinarske pozicije, on je dolazio u glas Slavonije dva, tri puta. Zašto je on ubijen? Jednom prilikom... To sam ostao u potpuno šoku kada je došao u glas Slavonije, nekako su radili intervju, neko od kolega radi intervju s njim. Ja sam ga ispratio, dakle, piše policija, ja sam ga ispratio do silaznih stepenica u glasu Slavonije i taj smo, taj to je bio zapravo naš zadnji susret, možda jedno mjesec dana prije njegovog uh, ubojstva. On mi je tada rekao uh, da, je on, da se on boji za svoju sigurnost. I mene je ta rečenica njegova šokirala. Pazite, ako šef policije u jednom gradu kaže da se boji za svoju sigurnost, što da onda misle obični građani? On je znao, dakle, da je problem, da je, da je meta u to vrijeme te radikalne struje koja se skupila kod glavaša i sigurno imao informacije o tome da mu se ne piše dobro. I, nažalost, nakon mjesec dana od tog našeg susreta, ili tu negdje, on je prvoga devedeset jedan godine ubijen mm -hmm. u Osijeku, to je način koji je ostavio jako mnogo otvorene pitanja o tome kako se zapravo to obojstvo dogodilo. Znamo ko je izvršitelj, to je apsolutno poznato, ali ne znamo ono što je dan danas želi saznati njegova supruga, Jadranka Reichel Kir koja govori o tome da je iza ruke Antona Gudelja, stvarno gubojice, stali na logodavci koji su zapravo tu cijelu priču izražirali i doveli do finala koji je bio vrlo tragičan. Mi ćemo samo morati podsjetiti jer imamo i mlađih gledatelja i gledateljica kojima je to već povijesti. Josip Rajhel Kir je šef osječke policije, koji je nastojao zaustaviti rat, odnosno nastojao izbjeći rat u Slavoniji rat oko Osijeka i on je stanoviti antipod Branimiru Glavašu koji je s druge strane viđen kao gospodar rata. Ali drago ne znam kako vi ocjenjujete tu situaciju. Naravno, naknadna pamet je uvijek bezvezna pamet, ali je li ovaj Rajhl Kir imao ikakve šanse ne nažalost ne je bila stvorena takva jedna klima u kojoj su se već u to vrijeme dakle govorim tamo negdje o uh, svibnju lipnju devedeset godine već su se počele pojavljivati te noćne straže stranačke ovske noćne straže u kojima su naoružane skupine kontrolirale uh, patrolirale najvećim gradom i onda su čak prilikom jednoga tadašnjega milicionera, jer je još u to vrijeme bila milicija, su ga i doveli ga u policijsku postoju pred vrata Rahel Kiru, rekli su mu šta taj tvoj policajas tu radi. Dakle, stvarala se jedna paralelna policija koja je praktički preuzimala postupno, ali sigurno vlast u Osijeku. Rahel Hir je možda bio sanjar. Možda je mislio da će svojim mirotvorstvom uspjeti zaustaviti rat e, i možda nije osjećao dovoljnu snagu onoga što se valjalo e, iz dana u dan i postajalo kao lavina kad se zakotrlja na koju vi ne možete stati, odnosno ako stanete naprosto će vas pregaziti. To se dogodilo nažalost i njemu. On je mislio da bi pregovorima, i u tome je bio prilično uspješan, e, da bi pregovori mogao zaustaviti kroz proliče. On je recimo bio taj koji je otišao tog nesretnog dana, 1. srpnja, pregovore sa srpskom stranom u Tenje u želji da se maknu barikade koje su zaustavljale promet između Osijeka i Tenjer, je puno ljudi iz Tenjer radila u Osijeku i putovala svaki dan na posao i natrag, da se maknu barikade da se ta nekakav protok ljudi vrati u normalu. Ali i da je uspio tome a taj tragičan događaj prekinuo je svaku mogućnost da se nekako taj suživot svede u nekakvu normalu i da je uspio tome rat je išao sa svih strana i možda bi ga uspio zaustaviti na jednoj rupi ali bi se otvorile nove tri. Naravno sa druge strane odnosno sa strane koju su držali Srbi u tom trenutku pobunjeni Srbi, jednako je tako bilo raspoloženja za rat i jednako je bilo malo mirotvoraca kao i sa ove strane. Da, dolazi je Šešelj u, u, u Jagodnjak, u Baranju, govorio kako će Hrvate klati zahrađalom kašikom. Dakle, stvarala se jedna atmosfera, s druge strane, koja je bila koja je bila nekako pogonsko gorivo ovim desnim snagama u Hrvatskoj koji su zapravo bile na neki način sretne što imaju s druge strane takvu ekipu koja će opravdavati sve ono što oni čine. To su dakle stvarala je jedna to mi je kao ono kad se pomiješaju topli i hladni zrak pa počne na sve strane e, iskriti i, i, i udarati munje. To je tako dakle, bilo tako jedno vrijeme. I mislim da Kir e, nije možda procijenio, kao što nisam ni ja, potpuno ću reći iskreno, procijenio e, mogućnost da će doći do tako jednog rata, pogotovo tako krvog rata kao što kao što se dogodio. Nekako smo svi živjeli u toj priči da smo mi nekako živjeli u jednoj državi, da smo nekako bliski, kulturološki, povijesno, napokon, to je bio jedan prostor, integriran, kako šta god kod o njemu mislio i nekako očekivati da će ljudi s kojima su dušer bili prijatelji, poznanici, koji ste čuli da redi žive, doći pre, preko noći, preobući nekako na sebe ući u kožu i postati jednim drugima krvavi neprijatelji. Mislite li, Drago, da će Rajhel Kirika dobiti od Osijeka priznanje koje prema mom ličnom mišljenju zaslužuje, a vjerojatno još postoji ljudi koji misle da je taj čovjek zaslužan. Dakle, da li će mu se, da li će ga se osjeh sjetiti nekim trgom, ulicom? Da li, božek, li će doći dao jednu relativno nebitnu ulicu koja vodi prema tenji na onoj cesti gdje je zadnji puta išao na pregovore sa pobunjenim Srbima u Tenji, dobijete tu ulicu i znam da su neki njegovi suborci prošle godine pokrenuli inicijativu da mu se napravi i podigne bista uh -huh. u Osijeku i to on zaista zaslužuje. Međutim, činjenica je da se toga čovjeka uporno marginaliziralo godinama i da je njegova supruga koja je jedno vrijeme bila zastupnica u Hrvatskom saboru, koja je pokrenula cijeli taj postupak izručenja Antona Gudelja iz Australije gdje je otišao hladno četao nakon ubojstva, ili pazite, ako neko ubije šefa policije na punktu na kojem je još šest ili sedam policajaca, dakle, hladno ode sa, sa e, mjesta ubojstva, e, dobije putovnicu, ode e, preko granice, odputuje ostalo. Dakle, to sve govori o tome da je sigurno e, Gudelj bio dobro zaštićen i da je znao da će neće ostati na e, brisanom prostoru ako ubije Kira. Dakle, očito se radilo o tome da je postala nekakva pozadina cijele te priče i to je ta teza koju uporno i dan danas zastupa Jadranka Rahel Kira. Pago, okay. samo da dodirnemo još jedno pitanje. E, ono se tiče ponešto Vukovara, ponešto Rajhel Kira ponovo, jer Rajhel Kir se nije vama, nije samo vama poželi da mu prijeti opasnost. Vrlo eksplicitno je rekao tadašnjem ministru unutarnjih poslova Josipu Boljkovcu da će biti ubijen ako ne bude maknut iz Osijeka. Ako se ne varam, poslije Josip Boljkovac, dakle ministar unutarnjih poslova, ne bilo ko, napisao neposredno nakon rata jednu knjigu u kojoj je iznio cijeli niz šokantnih informacija neke od tih informacija govore o tom započinjanju rata boljkovac piše o tome kako neki od visokih uglednika politike dolaze na teren konkretno u vukovar odnosno borovo selo ispaljuju armrust u borovo selo sa namjerom da intenziviraju sukob da on što prije počne osim toga vi ste u svom filmu Vukovar, konačni rez ako se ne varam dodinuli također jednu tabu temu a to je onaj period prije, prije divljačkog nasrtaja Jugoslovenske narodne vojske i srpskih jedinica na Vukovar mi u Vukovaru imamo jednu seriju eksplozija kuća ljudi u srpske nacionalnosti, imamo nestajanje ljudi u to vrijeme. O tome danas više niko ne priča. Ja razumijem zašto priča se o žrtvi Vukovara koja je velika i strašna, ali ovo je, čini mi se, također činjenica ili ne trebamo vjerovati Boljkovcu. Ne, da li je Boljkovac tu vjerodostojan po vašem mišljenju? mislim da je boljko se rekao istinu ono što se dogodilo i činjenica je da je u vrijeme tomislava merčepa koji je na kraju krajeva osuđen za ratne zločine i umro je sa e, kao ratni zločinac ne zaduše za ono što se događalo u vukovaru u vrijeme dok je on bio sekretar sekreta za narodnu obranu dakle imao istu funkciju koju imao glavaš u početku rata u osijeku dakle e, merčep je u to vrijeme e, činio stvari koje su e, sad kad to kažem ispašću da sam možda da, da možda pretjerujem, ali koji je stvarao jedan odličan uvoz za ono što se kasnije događalo u Vukovaru, jednu odmazdu koja je taj grad zadesila, jer je meni pričala osoba koja je jako dobro bila upućena u to što se događalo u Vukovaru prije rata Ferdinand Jukić koji je bio u radiju u Vukovaru i koji je na kraju krajeva bio jedan od više niži pa sad govorim ono što mi je pričao pa ispada da mogu reći svašta, reći točno što mi je ponovio da je dakle u to vrijeme 126 Srba nestalo u uh, plivalo o Dunavom prije početka o, one odmazde koja je ustavila na Vukovar tamo negdje u 9. 10. mjesecu 1991. godine. To je dakle bio jedan krvavi uvod u tu priču i uh, mi smo u filmu, dokumentarnom filmu, dugometražnom dokumentarnom filmu Vukovar završni rez uh, dali i taj dio priče. Nije bilo lako, znate, napraviti film o Vukovaru s obzirom na veličinu žrtve koju je taj grad podnio nakon pada grada i one krvavu, krvave događaje na Očari kada su ljudi pobijeni pred to, pre to masovnom grobnicom. E, nije, dakle, lako staviti u isti kontekst i ovaj dio koji se događao prije e, očara i prije pada Vukovara. Ali to je naprosto nužno. Zbog povijesne istine, zbog činjenice da su da su neke stvari možda učinile e, učinile još krvavijim taj Vukovarski final, nego što bi je možda bio da nije bilo one uvertire. To su dakle spekulacije, ja to ničem ne mogu dokazati, ali se može dokazati da su i u Vukovaru, kao i u Osijeku, ljudi nestajali, gdje da se gubio i da je to jedna mrlja koja ostaje uh, u toj priči, u toj žrtvi Vukovara koju niko ne spori, ali koja je dakle imala i taj dio koji je mnogim žličan. Kako to drago kad ste iznosili sva ta saznanja u javnosti, kad ste informirali javnost Jeste li imali pomisao da bi to moglo za vas biti pogubno, kao što za Josipa Rajhlikira bilo pogubno njegovo mirotvorstvo? Jeste li mislili da ćete preživjeti? Ili niste razmišljali uopće o tome? Možda ću biti najiskreniji ako kažem da nisam razmišljao previše o tome. Jesam ja u nekim trenucima, nekim trenucima koje su bili vrlo tvrdi. Gledajte, nekako se zapravo možda najmutnije stvari događaju neposredno nakon dakle, rata. Kad rad završi, kada službeno potpišu nekako primjer i kada se zna, kada je sad jasna podjela tko je tko i tko, tko je gdje onda dolazi do nekakvih tih mutnih stvari koje e, u kojima neki pokušavaju izravnati račune koji nisu bili izravnati prije rata i za vrijeme rata I ja sam nekako baveći se tim osjetljivim ručnim temama e, možda mislio da e, eto idem probati vidjet ću kako će sve to funkcionirati pa sam uvijek išao za možda jednu oktavu više iz teksta u tekst i plesao na žici koja je bila prilično visoko iznad ponora. Znate, ono, vi ste ekolibrist, vi ste tu na, na žici, nemate nikoga iza sebe, ni ispred sebe, jedino ispod vas je ponor. I nekako sam se u nekim trenucima, kada sam procijenio da sam možda otišao malo predaleko, naravno bojao da bih mogao postati žrtva ljudi koji su bili iznimno moćni, koji su jednim prstom, jednim, jednim dakle, klikom mogli vas situaciju da vas su više sutra negdje nađu nekakvom ranom u potiljku ili negdje na dravi. Kao I ne bi bili želoma? jedini, naravno, bi jer su jedini, ljudi ubili dajme, prije toga. postoji priča koja je meni je bila jedna opomena, ali koju nekako sam potisnuo i nisam više o njoj razmišljala. 1991. godine, dakle, govorim o vremenu možda nekakih nekakih desetak dana nakon ubojstva Rajko Kira, ja sam zajedno sa mojim direktorom Vladimirom Kokezom, glasu Slavonije, bio mobiliziran u Hrvatsku vojsku, odnosno u Tarešnji zbor Narodne garde. Dakle, dobio sam poziv. Govorim, dakle, negdje o, o početku srpnja 1991. godine dobio sam poziv za mobilizaciju kao i moj direktor Vanja Kokeza, što je bila čudna situacija jer u to vrijeme su glavni urednici novina imali radnu obvezu dakle, da rade u svojim novinama. Govorim dakle o vremenu prije nego što sam istirani iz Slavonije i mi smo se naravno tom pozivu odazvali. Mi smo otišli, razudili smo odore i rečeno nam je da se javimo sutradan na poligon Pampas, dakle na stralište Pampas gdje postoje si uvjeti za obuku vojnika, da ćemo tamo biti raspoređeni u jedinice. Međutim, tada se je dogodilo to da je Ivica Vrkić, koji je u to vrijeme bio šef Hrvatske narodne stranke za Slavoniju, kontaktirao Savku Dapčević-Kučar, koja je shvatila ozbiljnost te situacije i koja je razgovala s predsjednikom Tuđmanom, poslala mu je pismo koje ja dan danas imam, u kojem ga upozorila na to da smo, da smo dakle, uz direktora Gasa Slavonije, mene kao glavnog urednika i Vrkića kao šefa HNS-a, svi pozvani istog dana na, na, mobilizaciju i dobili smo dakle, vojne iskaznice. Ja dan danas imam tu iskaznicu zbora Narodne garde zelenu sa nekakvim malim brojem, praktički treba biti proborac po, to, po broju te iskaznice ovaj, koju, nisam, koju nikad niko kasnije više uzeo. E, I dakle, tada nam je bilo rečeno da šta je zapravo bio cilj. Cilj je bio, tako su nam rekli neki ljudi koji su to dobro znali, da nas te gurne negdje damo na, na, na liniju razgraničenja u tenju, da budemo likvidirani, da se kaže da eto to sada su Srbi ubili tamo i pa je sve stvar rješena. Dakle, to je bilo nekakvo opomena nekakav alarm koji mi je stalno zvonio u glavi, ali nekako sam bio dovoljno lud tada još i mlad, da dakle, idem uh, uh, u one stvari koje nisu bila ugodne i mnogi su me ljudi pozdravili da se od te priče, a na kraju krajeva dobio sam jednu ozbiljnu poruku Saboga Glavaša, koji mi je poručio po tadašnjem uh, zastupniku Hrvatskom saboru, Ivici Vrkiću, da će nam pretvoriti u prah i pepeo, ne budem li se ukanio uh, tema u kojoj se zagrezao, koja se se ticala njega i njegove stvarne uloge u domovinskom ratu. Jeste li, drago, ima ikog na svojoj strani? Evo, Vrkić vam je bio prijatelj i on je uspio nešto učiniti. Jesu li vam e, vaši susjedi iskazivali podršku ili su vjerovali da ste izdajnik, kao što je propovjedala službena linija politička? Susjedi nisu baš bili blago nakloni prema ono što sam radio i pitali su me kao zašto ja to radim. E, glavaš je osoba koja je obranila osijek e, otkud sa meni e, te stvari da pišem o nekim minornim stvarima koje su sve to možda i dogodile, ali šta su oni radili nama, o tom zašto ne pišemo o tom šta su oni radili nama, a ne šta smo mi radili njima. Dakle, bilo je takve stvari. Međutim, možda me spasila u jednom trenutku i e, uloga Petera Galberta, američkog poslanika u Hrvatskoj, koji je e, saznao za probleme koje sam imao i koji me nazvao jedno posle na moj fiksni broj doma. Ja sam se zanadio kad mi je s druge strane se javio Peter Galbert i pitao me je, da li želim da on razgovara sa predsjednikom Tuđmanom, ministrom obrane Gojkom Šuškom, jer će s njima imati to popodne ili sutradan sastanak, i da intervenira, da me da stave pod zaštitu. Ja sam bio zenađen tim Galbertovim pozivom, zahvalio sam mu što eto, je pokazao nekakav zanimanje za probleme u kojima sam se nalazio, ja sam mu rekao da on sam procjeni hoće li ne razgovarati o tome sa predsjednikom Tuđmanom i Gojkom Šuškom. Ja ne znam da li on ima to rekao, pretpostavljam da je. je... Tada su, nekako, tada su nekako malo uh, manje počeli, manje su, nekako su popustili ti pritisci kojima sam bio izložen, ali dalje su bili oni uh, uh, aktualni, pa sam ja onda recimo kasnije, kada se većinilo da se polako stvari smiruju, uh, a kad sam počeo uh, uistinu uh, objavljivati one tekstove koji su kasnije doveli do sudskog postupka protiv Glavaša, bio izložen dosta ozbiljnim prijetnjama i procjeni policije da mi je život ugrožen. Jeste li, drago, ikad vodili statistiku? Koliko puta su vama prijetili smrću? Slučajno sam se zadesio u redakciji Ferala kad ste vi dobili tu prijetnju i kad smo vidjeli to od izrezanih novinskih slova. Na jednom to je Viktor Ivančić stavio na naslovnu stranicu i Heni Erceg koja je tad bio, ona je bila glavna urednica, izišla je na naslovnoj stranici, izgledalo je kao film, vrlo ozbiljna ozbiljna prijetnja koju sastavlja neko od različitih novinskih slova kako ne bi mogao biti detektiran po rukopisu ili po otisku mašine. Mi smo se svi smrzli. Koliko ste vi dobili takvih prijetnji? Bilo je više takvih prijetnji. Bilo je telefonski poziva, bilo je i ovih pisama sa, takvim sa takim sadržajem. Dobio sam i mrtvačku glavu na kojem pisala Omerta. Bilo je dakle svakakvih situacija, ali bilo je ono naprosto jedna situacija je vrlo, vrlo neugodna na ulici kada mi je jedan od tih u to vrijeme Glavašeć imao svoju stranku Hrvatski demokratski sabor Slavonije i Baranje. Jedan od njegovih junoša, jedan mladac, prišao, unio mi se u lice, psovao mi je sve živo i neživo i rekao da ćemo mu biti kao psa. Ja sam dakle taj događaj prijavio policiji. Policija je tada, govorim, negdje od u 2005. godini, dakle već, već sam, već smo duboko u ovoj priči oko istrage oko branima Glavaša, policija ga dakle uhitila, e, ispitala ga je, on je kasnije na sudu osuđen zbog prijetnji, uvjetnom kaznom i kasnije mu se dogodila e, stvar da ga je Glavaš u čiskama, kada je pravo čiske u svojoj stranci, među prvima izbacio iz stranke, tako da eto, kao i nekim drugima koji su održali držali lojtre u toj situaciji, vrlo ružno postupio. Ako danas, danas ga vidim ljudi. na ulici, danas ga vidim na ulici, pozdravimo se kao da, smo, kao da se nikad ništa nije dogodilo i on je vjerojatno shvatio o tome što, kakvu je ulogu imao i vjerojatno se zbog toga pokajao. Baš sam vas htio pitati, preduhitrili ste me ti ljudi koji su prema vama iskazivali agresivnost i ne znam što, danas vas isto moraju srest pretpostavljam da su svjesni da ste bili na pravoj strani, na kraju krajeva Dobili ste poslije cijeli niz međunarodnih nagrada, dobili ste državno odličje, dobili ste nekakvu verifikaciju da ste bili u pravu kad ste radili svoj posao, naravno. Jesu li to i, i, i susjedi prepoznali, je li im možda danas drago što, što imaju? Pa znači što, nekako je velika satisfakcija to kad recimo deset ljudi koji se obrate ili koje vas na ulici pozdravili ili vam nešto kažu u prolazu, možda dvoje oni koji će reći nešto ružno a osam ih recimo ti koji kažu napravili ste dobar posao mi se nismo usudili to reći vi jeste ovaj, napravili ste nekakvu, nekakav, nekakav uh, odmak od onih koji su činili nedjela uh, i niste sve uh, te časne ljude koji su stali u obranu domovine stavili u isti koš i meni se čini da je možda u tome i je najveća uloga posla kojega su radili moji kolege i ja koji su pisali o ratnim zločinima koji su nažalost učinili neki pripadnici Hrvatske vojske, da su dakle odjeli žito od kukolja. Puno ljudi uh, sudjelovalo u obrani grada, dala su veliki doprinos, a onda je nekolicina njih učinila ono po čemu je grad ostao više zapamćen nego po onome dobrom. I to je problem. Uh, I žao mi je ako to ljudi i danas ne vide pa misle da je neko onda htio navoditi ne znam, Hrvatskoj, htio biti protiv uh, hrvatske države, svega što je kasnije išlo, a zapravo se samo o tome da se kaže da, ovo smo učinili, to je užas, to je loše i mi to prepoznajemo i mi to osuđujemo. Ako smo to napravili, a u nekim slučajevima jesmo, konkretno slučaj u slučaju o kojem smo počeli ovo razgovor o ovo zadnjoj presudi, onda ipak je ova država pokazala snage da se e, može e, odmaknuti od onoga što bi je stavilo u koš e, sa svim negativnostima koje su se događale i u ranijim ratovima pogotovo u drugom svjetskom ratu. Međutim, i naravno, poznajući vas, vi niste odustali. Nakon rata vi nastavljate putem istraživačkog novinarstva, sad već kao čovjek u zrelim godinama. Drago, dakle vam snaga i živci da se bavite tim poslom? Ko nije ovaj, se nikad susreo s tim u životu, to je jedan užasan pritisak, to je, recimo, napadi panike se uzimaju kao profesionalna bolest novinara dakle vi ste naprosto nastavili raditi istraživačko novinarstvo u mirnodopskim uvjetima i ponovo ste došli do nekih strašnih mirnodopskih priča a po jednoj od tih priča danas je snimljena i već se emitira druga sezona ako se ne varam serije šutnja dakle to je jedna priča koju ste vi pokrenuli u svom novinarskom radu o iskorištavanju maloljetne djece za, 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 za prostituciju. Ne, neugodno mi je i reći, zbilja jedna strašno neugodna priča koja tema nikad kojde, nije dobila svoje pilote. Tema koju ste spomenuli, jedna je od težih, ako ne i možda najtežih tema koju sam radio, jer riječ o djevojčicama sam dobio 13, 14 i 15 godina i to uh, jedne skupine, najranjivije skupine koju možete zamisliti. To su dakle djeca bez roditeljske skrbi, bez roditeljskog doma, bez roditeljske ljubavi smještana u nekakvu instituciju čiji je zadatak zapravo bio taj da ih izvuče iz takvih obitelji da im osigura nekako relativno normalno djetinstvo u nekakim, nekakim oktoriranim uvjetima koji bi im trebali ipak koliko toliko pružiti sigurnost. I ta priča je jedna bolna priča koja me je kao novinara iznimno frustrirala zbog toga što kad sam je načeo mislio sam da ćemo nekako doći do toga da vinovnike te priče. Dakle, oni koji su koristili seksualne usluge tih djevojčica, govorimo zapravo o djeci. Govorimo zapravo o djeci uh, uh, koja još ni ne znaju što je život i koja su s djecem okolnosti uh, i svojom možda nekakvom nepromišljenošću ili možda uh, pritiskom uh, makrova koji su se motali oko tih, oko tog dječjeg doma, uh, iskoristili njihovo, njihovo, njihovo mladost, njihovo neiskustvo, njihovo neznanje i uvukli ih u jedan lanac koji je za njih postao poguban, iz kojeg se nisu znali izvući. I s druge strane imali ste ljude koji su bili dosta visoko pozicionirani, koji su koji su svoje nekakve patološke, rekao bih, nagone pokušali zadovoljiti koristeći usluge tih devočica, davajući im za to bon za mobitel, davajući im kutiju Malbora ili, ne znam, 50 kuna u to vrijeme. To je jedna strašna priča i kad smo došli do situacije da je završimo. Moji uradnici u to vrijeme, Mladen Pleše i Igor Alborgeti, Alborgeti u Jutarnjem listu, e, su zajedno sa mnom bili u dilemi da li da objevimo imena tih osoba za koje smo znali da su u tome sudjelovali. A onda smo nekako zajedno zaključili da bi to bilo pogubno i za redakciju, i za mene, jer bismo vrlo teško u nekakvom vjerojatnom sudskom postupku mogli dokazati i, da. da se to je dogodilo. Zamislite situaciju u sudnici na kojoj imate djevojčice u dobi od 3-14 godina koje treba biti svjedoci, a s druge strane imate te ljude koji su bili visoko pozicionirani, koji su mogu priuštiti najskuplje odjetnike i sad se ja pitam što bi te se rekla na sudu kada bi odjetnik suprotne strane pitao da li su oni ikada vidjeli te ljude ili su oni vas imali, imali nekakav odnos. Recimo, jedna od tih devočica, kad sam više puta razgovarao s njima i kad sam provjeravao to što mi govore, da bi sam bio siguran u istini te što one pričaju, pitao sam to, kako ti znaš da je ta osoba konkretna za koju ti tvrdiš da je da se zove tako i tako, da je ona uistinu bila s tobom. A ona meni kaže, pa vrlo jednostavno, vidjela sam ga na, na plakatima, izbornim plakatima njegove političke stranke. Dakle, to je bio jedan, jedan ovaj pokazatelj su je uopće se govorilo. Istinu, kasnije se vidi neke poruke koje su razmjenjivale bobitelom između tih koji su podvodile i tih kojima su bili podvođene. Dakle, bio sam siguran 100% posto da se radi o tim ljudima A, međutim iz straha da bi redakcija mogla to moglo skupo koštati gubitak nekoliko sudskih sporova sa velikim očetim zahtjevima i mene kao novinara u tužbi za klevetu, odustali smo da objavimo ta imena i mene je to dosta frustriralo zbog toga jer smo otvorili temu, a ta tema nije dobila svoj novinarski epilog. Dobila ju je na neki način u tri romana koje sam napisao, možda i frustriran, upravo ovim sam sad rekao, pa sam onda u nekakvoj fikciji priveo pravdi te vinovnike koje nisam uspio kroz novinarski posao. Ne naravno ja kao novinar, nego službe koje su trebale taj dio obaviti. Zanimljivo je recimo dio u toj priči kojega koje se dotiče, jer je jer je serija rađena po romanima, a ja sad govorim o onome što se događalo u stvarnosti, da je osoba koja me upozorila na to što se događa u tom domu za odgoj djece maloljetnika u je imala sina koji je također bio čišćenik toga doma i koji je svom ocu govorio o tome što se tamo događa. I on je bio vrlo angažiran zajedno s jednim policajcem osječkim na tom slučaju, oni su istraživali, imali su, imao taj policajac vrlo konkretne dokaze o tome što su djevojčice zagovorile, ali je onda vrlo brzo maknut sa slučaja, uzeli su mu taj slučaj, slučaj je pao u zaborav, više se niko nije bio, niko, niko se više niti bavio, a ta osoba, čiji je sin bio u domu, a, koja je bila razočarana činjenicom da se ništa ne događa tim ljudima koji su sudjelovali u, u, u kontaktu s tim djevočicama, dakle u, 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 u vezi s tim djevočicama, je htio izvići pred javnost i na, na tiskovnoj konferenciji reći to se do, uistinu dogodilo, tko su ti ljudi. I toga časa, E, njemu dolazi policija, a, privodi ga u policijsku postaju zbog toga što navodno nije, što navodno je prišao svome sinu koji bi štićeni doma nije imao na to pravo, mada je on imao u džepu potrebu da može sa svojim sinom se sastajati, otvode ga na 15 dana u pritvor, da bi ga nakon 15 dana, kada mu istekao pritvor, došao e, psihijatar u Čeliju, rekao mi je e, gospodine Pocornić, možemo reći ime tog čovjeka jer je on više puta javno istupao, Gospodine Podsrednić, vi ste vrlo opasni za sebe za i za okolinu, i morate liječenje. Odveli su ga u Svetošimonsku bolnicu u Zagrebu, ondje je provio pola godine bez dijagnoze, bez terapije, da bi ga onda pustili kao normalnu osobu koja je dan-danas normalna povoda po gradu i nikomu ništa ne čini. Dakle, može nam se dogoditi u ovoj zemlji, a vjerojatno i u drugima, da nas trpaju u ustanovu bez ikakve dijagnoze, da nas drže u ustanovi šest mjeseci, godinu dana. Upravo to mu se dogodilo. Meni je recimo jedan osječki psihijatar, šef, šef klinike psihijatrijske u Osijeku, tamo negdje devedeset 90 i... godine rekao kako je dobio nalog jednog moćnog, nemoćne osobe u Osijeku da mene i kolegu Flaudera e, proglasi ne i brojevima. I danas se smijesti u, na odjelju psihijatrijske bolnice. Glavaš je više puta znao govoriti da sam nema čak jednom prilikom javno rekao da će osnovati fondaciju da se skupi novac za, lje, za moje liječenje i lječenje Vladimira Fabera, policajca koji je vodio istragu oko ratnih zločina, jer smo mi ono, e, slučaj, da smo dakle luđaci kojima treba pomoći, on je rekao da će dakle, stvoriti fondaciju koja eto, će se brinuti o našem mentalnom zdravlju. Ali je također stajao iza toga dakle, da se da je nagovarao, odnosno tražio od predstavnika klinike psihijatrijske osjeku da se mene i kolegu Flaudera proglasi lođacima i da nas se strpa tamo gdje nam je po njegovu ocini, mjesto. Taj čovjek je to odbio. Imao dakle dovoljno integriteta da to učini i mogao se opustiti u takvu situaciju. Zato, psihijatrija je jedna vrlo nezgodna nezgodna poluga koja vas može lako Bogu dovesti... Da, napokon, bozno to je šta je Stanje radio u, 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 u svoje vrijeme, sa osoba koja se htio rešiti na takav način. I naravno, bilo je drugačijih rješenja, ali jedno bilo je bilo i to rješenje. Drago, i sam sam se u vrlo, vrlo skromnom obsegu bavio istraživački novinarstvo jedno vrijeme. To istrad novinarstvo uopće ne želim usporediti s tim što ste vi radili, naravno. E, nego sam kroz taj rad primijetio da zviždači u Hrvatskoj nikad ne prolaze dobro. Vjerojatno svugdje, ja kažem u Hrvatskoj zato što sam to tu vidio i doživio, to je vjerojatno tako u cijelom svijetu. Dakle, zviždači uvijek u životu na, na, na kraju izvuku neki deblji kraj. Ja sam na kraju svoje izbore upozoravao da zviždači mogu izvući deblji kraj, da je to vrlo izgledna opcija, prepuštajući ljudima da donesu odluku žele li s nečim ići van ili ne. Zanima me što se dogodilo sa čovjekom koji je bio krunski svjedok na suđenju glavašu, e, gospodinu Fehiru, je li on uspio iznijeti tu priču, je li požalio e, zbog svog svjedočenja, mislim naravno na pritiske koji su se kasnije dogodili i sve što se zavrtilo kasnije oko njegovog imena. Jeli i taj čovjek... Mislim da Feker nije požalio zbog onoga što je rekao, mada je prošao Golgotu. Prošao jednu Golgotu, jedno, jedno neviđeno ponižavanje koje je doživljavao od svojih sugrađana, prije svega od policije u kojoj je radio, jer je on je u to vrijeme radio kao prometni policajac, dakle bio je u sustavu policijskom i naš susret je bio iznimno zanimljiv znači prvi susret, ja tog čovjeka nisam poznavao kad tek kad sam objavio seriju tekstova o ratnim zločinima u Osijeku, o tome da su nalijevali osobe supornog i iz akumulatora i mučili ih da priznaju da su pripadnici četničkih skupina i ih pitali koje su njihove četničke veze. Ja sam dakle bio na putu, spravo sam se na jedan veliki put u Peru i ono, bili smo supruga ja tamo u, u, u nekakvoj fazi užubalnog pakiranja, imali smo podnevni let iz Zagreba za Frankfurt, pa onda dalje za, za Rio de Janeiro pa Limu. nazvao me jedan mladić, jedan, jedan, čovjek, vrlo onako mlađahnog glasa, i rekao mi da je se htio sa mnom vidjeti, da mi kaže neke stvari o kojima sam ja pisao, o kojima očito mi fale neki kamenčići u mozaiku koga sam slagao, i da se nađemo da će on doći u jednog, jedan kapić pored da gdje ja živim. Ja sam rekao suprzu i ja imam jedan poziv, samo ću kratko, ona je ona sva nervozna, je ja to nam putovati, na jedan daliki put, spremamo se, a ja urozim sad na nekakav sastanak s sa nekakvim čovjekom i susrećem jednog botovog glopradog dečkića. Ja bih mu rekao tada, nisam znao koliko godina, ja bih mu dao morda 18-19 godina, pa da je on imao nekoliko godina više u to vrijeme, koji bi ispričao da je on dakle bio sudionik one, one one, one užasne priče o tome kada su dvojcu srpskih civila zatvorili u garažu i naljevali sumpornom kiselinom. Čedomir Oni, Vučković. Čedomir Vučković i Đorđe uh, Petković. Đorđe Petković. Uh, to je, dakle, rekao Vehir. Ja sam otišao na put uh, onako potpuno u šoku jer sam imao ono, sada prvi puta čovjeka... Napokon ste dobili informaciju da je... Čovjeka koji, dakle, bio sudionik toga događaja. Ja sam znao dosta o tome, ali ne sve. Dakle, imali ste ono nekakvo nekako puzzle koje ste slagali i onda vam fali tu nekoliko kockica koje čine sliku kompletnim. A ključe? I sad se on javlja, sad se on javlja, ajde na put, imamo dva tjedna ja mu kažem, ovaj, Krunovi, mene ta priča jako, jako zanima, ali shvatite mi, ja sad ovog časa ne mogu otkazati put. Ja idem sada, ako se možete strpiti ta dva tjedna, da mi ispričate tu priču, ja ću vrlo rado porazgovarati s vama, ako vi želite s nekim drugim kolegama razgovarati, nemam ništa protiv, ali budete oprazni, stvar je osjetljiva, da ne biste pali u zanku, da ne biste zapravo bili izigrani. I kad sam se vratio, nakon dva tjedna s puta, ili tri tjedna koliko sam bio, prvo koga sam nazvao bio on, pitao sam ga kruno jeste li vi tu priču nekome ispričali on je rekao jesam ja sam rekao ok onda onda, ovaj, ste nekom drugom rekli novijere ne nisam se kaže javio novi sam se ovome uh, mladenu bajiću glavnom državnom odvjetniku dakle meni je onda bilo na neki način lakše sam shvatio da je ta priča je već bila tamo gdje je trebala biti i tada je ta priča krenula ali sad da se vratimo na ovo pitanje koje ste postavili a ja sam možda otišao malo preširoko u objašnjenju te priče dakle pekir je sigurno prošao jednu golgotu uh, jednu uh, oko njega je stvoren jedan sanitarni koridor gdje su ljudi micali od njega pa je bio premješten u pulu jer je imao veliki problema u policiji pa je onda tamo doživio nekakvu čudnu prometnu nesreću pa je glavaš na sve moguće način nastojao da ga kompromitira i kroz njegovu oso, oso, osobnost i kroz to kroz neke njegove sklonosti i tako dalje, pokušao ga prikazivati kao nevjerodostojnoga sudoka, kao lažova, kao manipulatora, kao osobu koja izmišlja stvari koje se nisu dogodila. Kad se zapravo pokazalo da je ta priča bila potkrepljena i dokazima, a ne samo pričom koji je pričao Fahire. ću vas još jednu, još samo jedno, dva pitanja. Jedno je vezano za ovaj ekološki incident, akcident koji se nedavno dogodio u tvornici Drava u Osijeku. Nama se u prvi mah je to prati je učinilo da je to vrlo strašno i da to može ostaviti vrlo, vrlo dugoročne posljedice, budući da su to ogromne količine zapaljenog materijala, ogromne količine otpuštenog otrova. Ta, ta, firma tamo, ako se mene sjećanje ne vara, prije nekih 15 godina povezivali su neke ljude iz Zagreba s tom firmom, čini mi se Zorana Gopca i Vukojevića i ovako više nisam siguran. Uglavnom iznenadio sam se kad je istupio potpuno meni nepoznat čovjek kao direktor te firme i on je jedini koji tu odgovara za sve. Pa sam se malo raspitivao, puno ljudi koji, koji poznaju naš biznis vjeruju da taj čovjek ovaj, nije sam vlasnik te firme, da je ta firma u sulasništu više ljudi. I to je to čuda vrlo priča, moćnih ljudi da. koji imaju uh, načina i mogućnosti da da prođu nekaženo čak i u ovakvim slučajevima to je čudna priča od samog početka dakle uh, kao što ste sami rekli ta tvrtka drava International bila je u vlasništvu dvoje moćnih ljudi iz Zagreba uh, Zoran Gogpca koji je bio uh, vrlo involviran u rukometu i imao je dobre kontakte i veze i sina nekadašnjega Ustavnog suca Vice Vukojevića koji su dakle bili suvlasnici zajedno sa Zvonkom Bedeom, sadašnjim vlasnikom te tvrtke, on je tvrdio da je on tu dvojicu ljudi isplatio, da oni više nisu vlasnici te tvrtke i da je sada on zajedno sa svojim sinom i još jednom osobom stvarni vlasnik te tvrtke. Međutim, ta priča nikada nije do kraja jasna jer su postojale i nekakve glasine da Uh, je u tom, dakle, u toj vlasničkoj strukturi te tvrtke bila jedna osoba koja uh, je bila tajni ortak i koja navodno nije isplaćena. Uh, da li su ova dvojica isplaćene gore Vukoviću i Gopsu to ja ne znam, ali za ovoga trećega se tvrdilo da nije isplaćen zapravo da su ostali trajni problemi između vlasnika sadašnjeg bedepea i te osobe koja nije bila isplaćena, a za koju se govorilo da je pripadnik tajne službe, bivši pripadnik tajne službe. Onda se naravno da bi tu se tu mogao nalaziti motiv za eventualno namjerno na paljenje. Onda naravno pukla je priča, a tu je priču najviše potencirao upravo vlasnik Zvonko Bede, da je, pod, da je taj požar podmetut. Ako je podmetut, onda je to vrlo stručno urađeno, jer zapaliti toliko količinu plastike uistinu nije jednostavan posao i to se ne može činiti običnom šivicom nego je to vjerojatno onda ako je to tako bilo, mada sada istraga, ponovno što sam ja čuo, govori o tome da ipak nije bilo podmetno toga, toga požara, to. nego da je zapravo došlo do spoja nekakvih kemikalija koje su koje nisu smjele biti zajedno. Postoji dakle priča o tome da je uz tu plastiku u, na tom području ogromno od nekih 16-17 hektara, čini mi se, te, te tvornice, to njeno dvorišta, bio zakopani dio otpada iz ranije tvornice Žigica, čiji je vlasnik također bio vlasnik sadašnje Drava Internacional, tvornica Žigice Drava, velike količine fosfora koje su ostale nezbrnute i koje su zbrnute po znacima navoda na jedan primitivan način da su zakopane, dakle, bile ispod brda te plastike. Ali činjenica da je na tom području bila ogromna, ogromna koncentracija plastičnog otpada i da je čudo da se takav slučaj nije dogodio ranije jer plastika je zapaljiva i ono što smo kasnije, kasnije saznali iz vrlo šturih informacija koje su dolazile da je bila prekomjerna količina e, plastike odnosu na ono koja je mogla biti uslađena na tom prostoru. Za kraj, Drago, za sami kraj dodirnut ćemo samo jedno političko pitanje. Evo sad, vremena razgovora samo jedno koje se tiče aktualnih političara. Drago mi je zbog toga da smo im tako malo vremena posvetili. E, vidim u Osijeku veliki broj kranova, ulice su u rekonstrukciji, radi se županijska ulica, kao da se u Osijeku nešto događa. Na čelu grada je, e, odnosno, recimo, najutjecajniji čovjek u ovom dijelu je sad gospodin Ivan Anušić, a njega smatraju glavnim oponentom Andreja Plenkovića, aktualnog premijera. Mene samo zanima vaša kratka observacija, e, ima li zapravo Anušić šanse i kapaciteta da preuzme Hrvatsku demokratsku zajednicu. Pitam jer je to vrlo važno pitanje za Hrvatsku. Ko, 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 preuzme Hrvatsku demokratsku zajednicu, on uglavnom usmjerava državu i, i, i taj, ta renesansa u Osijeku, to, ta gradnja, nosi li to neku novu nadu? E, grad je sve ljepši, moram primijetiti. Tvrđa u kojoj ovo ovaj snimamo je rekonstruirana i prekrasna, cijene nekretnina rastu, drago živimo u raju da osijek je ne drži nekakvu renesansu u nekakvom investicijskom smislu jer je godinama bio zapušten a zapušten bio zbog toga što je vlast u osijeku bila nikada nije bila kompatibilna sa, sa vlašću u zagrebu pa je onda na neki način sada kada prvi puta hadeze ima svog gradonačelnika htio uh, pokazati Zagreb, eto, kako, kako sad sve dobro funkcionira kad imate te hdz vlast u gradu. I u istinu Osijeku je jako puno posla, jako puno se radi, više nego ikada. Znamo ono vrijeme kada je, kada je uh, gradom vladao prvo, uh, prvo HSLS, pa potom uh, HDSSB, pa potom kratko HSP. Uh, sada je, dakle, na vlasti uh, HDZ. I to je... Uh, možda nekakav dug Zagreba prema Osijeku za sve one godine gdje je Osijek bio financijski zaobilažen u velikom luku. Što se tiče Anušića, ja mislim da njegove ambicije ne idu tako daleko da on postane predsjednik HDZ-a. On je na kraju krajeva imao ozbiljne ponude da preuzme neka ozbiljna ministarstva u Zagrebu, pa je to koliko ja znam otklonio. Ali njega krasi je jedna vrlina koja baš nije često u politici, a to je dakle da svojim šefovima ne spada već oni koji će bez ikakvih ograda prihvatiti sve ono što dolazi iz vrha stranke koje pripada. On zna izaći sa mišljenjem koje nije drago čuti Andriju Plenkoviću, koji ne voli dakle imati ajmo reći nekakvu uvjetno rečeno opoziciju u svojoj stranci i možda zbog toga i ta tenzija postoji. Ali znam da anušić uživa prilično simpatije ljudi u gradu, baš zbog te jedne svoje odlučnosti da zastupa ovu sredinu i da kaže Zagrebu čekate nije baš sve tako kao što vidite sa 280 km udaljenosti ipak ja to vidim malo bolje, živim ovdje kakve su njegove ambicije, ja ne znam, svako naravno u politici ima neke svoje ambicije ali čini mi se da je on ovom pozicijom župana koju je dobio u već drugom mandatu i na zadnjim izborima već u prvom krugu shvatio kao ulogu za naravno možda nekakve daljnje i više ambicije ali je pitanje na to pitanje neće odgovoriti on sam. To dakle mora postati jedna ekipa, jedan projekt za kojeg ne znam da li postoji, ali mi se čini da u ovom trenutku on nema ambicije za preuzimanje stranke. To je moj sud, možda nisam u pravo. Dragi gledatelji i gledateljice, hvala vam na pažnji i hvala vam na strpljenju ako ste došli do kraja našeg razgovora, naravno. Preporučujem i naše ostale sadržaje. Možete nas pratiti na društvenim mrežama Facebooku, Insta Instagramu i TikToku. Gospodine Hedl, bilo mi je izuzetno zadovoljstvo. Hvala vam za ovu priliku da razgovaramo. Želim vam puno sreće u budućem radu i želim vam da imate što manje onako velikih tema kakve ste imali. Da Bog da ih nikad nemali Ratni zločini, zlo, mirnodopski zločini o kojima je teško i govoriti, a kamo li pisati o njima. Hvala vam i na vašem radu i na ovom gostovanju. Hvala vam na pozivu.